Uživo ćemo sada do Vašingtona i našeg Ivice Puljića. Kakve su Ivice reakcije na odluku izraelskog Kneseta da zabrani rad Agencije za pomoć Palestincima? Sjedinjene Američke Države ne podržavaju izraelski potez. Na pitanje o predloženom izraelskom zakonu za zabranu UNRWA, glasnogovornik State Departmenta kaže: nastavljamo tražiti od vlade Izraela da pauzira provedbu ovog zakona. Pozivamo ih da ga uopće ne donose, a mi ćemo razmotriti sljedeće korake na temelju onoga što se događa u danima ispred. Matthew Miller iz State Departmenta je također rekao da UNRWA zaista ima nezamjenjivu ulogu, osobito sada u Gazi, i da ne postoji nitko koji može zamijeniti usred ovakve krize. Time se krši međunarodno pravo, kazao je Miller, izjavio da bi ovaj zakon mogao imati implikacije prema zakonima Sjedinjenih Američkih Država. Naime, unutar Izraela, znači zapadna obala i Gaza i naravno istočni Jeruzalem, to je sada pitanje. Dakle, šta se smatra pod ovim, šta znači to, jer je rečeno da će biti zabrana unutar Izraela. Tako da se postavlja pitanje što je to unutar Izraela. Je li to zapadna obala, Gaza, istočni Jeruzalem? Dakle, mnogo nepoznanica od strane Izraela, ali Amerikanci ne podržavaju izraelski potez. Iz Ujedinjenih naroda, upravo sada, to što možete vidjeti za mene, traje sjednica Vijeća sigurnosti, redovna sjednica posvećena na Srednjem istoku, jer će se sigurno raspravljati i ovome. A veleposlanica Velike Britanije, Barbara Woodward, Ujedinjenim narodima kaže: ozbiljno smo zabrinuti zbog zakona o izraelskom potezu koji je danas izglasan u Knesetu, koji nastoji ograničiti sposobnosti Ujedinjenih naroda rade svoj posao. Izrael se mora pridržavati svojih obveza i osigurati da UNRWA može nastaviti pružati osnovne usluge onima koji pate u Gazi i na zapadnoj obali. Hvala vam za sad. Bio to iz Vašingtona naš Ivica Puljić.